Dobar dan, 18. sati, ja sam Anka Bilić-Keserović, počinje Dnevnik. Ne prestaju stizati stravične slike masovnih pokolja i svjedočanstava iz Ukrajine. Pronađena nova masovna grobnica u Makarivu, nedaleko Kijeva. Raste broj žrtava napada na željezničku postaju u Kramatorsku. Putin postavio novog čovjeka za vođu ratnih operacija u Ukrajini. U Kijev nedavno stigao britanski premijer Johnson. Tijek rata u Ukrajini komentiramo s vanjsko-političkim analitičarom Branimirom Vidmarovićem. Evo što još izvamo iz Dnevnika. Nakon dvije godine Hrvatska se vraća u staro normalno. Prvi dan bez epidemioloških mjera, maske samo u zdravstvu i sustavu socijalne skrbi, okupljanja bez ograničenja. Gost Dnevnika, znanstvenik Ivan Đikić. U Splitu još jedna sramotna obljetnica ustroja 9. bojne HOS-a uz poklič za dom spremni. Na obljetnici uz Thompsona i Čavoglava i izaslanik Ministarstva branitelja te saborski zastupnici Prkačin i Hasanbegović. Olujno nevrijeme poharalo je Požeštinu. Milijunska šteta nastala je na pomoćnom objektu Požeške bolnice i gradilištu buduće zgrade hitnog prijema. Ukrajina pa tako i svijet još se nisu oporavili od zločina nad civilima u Kramatorsku kada su poginule najmanje 52 osobe u napadu na željezničku stanicu. I dok je u Buči nakon masovnih pokolja počela ekshumacija, nova masovna grobnica pronađena je u Makarihvu, nedaleko Kijeva. Na jugu Odese je proglašen policijski sat u očekivanju novih napada, a Putin mijenja glavnog operativca na terenu s iskustvom ratovanja u Siriji. Nakon Ursule von der Leyen i austrijskog kancelara, u Kijev se danas nenadano pojavio i britanski premijer Boris Johnson. Upozoravamo gledatelje na uznemirujuće snimke u prilogu. Ovako je to izgledalo svega nekoliko trenutaka nakon jezivog raketnog napada na željezničku postaju Kramatorsk. Mnogi ozlijeđeni na posljetku teške rane nisu preživjeli, pa je broj poginulih narastao na 50, a ruskim uvjeravanjima da nemaju ništa s tim, svijet ne vjeruje. Jer snimke iz brojnih gradova demantirale su ih toliko puta i razotkrile laži, pa tako i one iz Borodjanke, u gradu u kojem se ruševine još raščićavaju i u kojem mnoge obitelji tek trebaju čuti strašne vijesti. Moja djeca bila su ispod ovih ruševina. Otkrivaju se i razmeri ratnih zločina u Buči, gradu koji se još dugo neće oporaviti od pokolja. Brata sam tražio 26. ožujka. Kad su izvadili tijela, prepoznao sam ga. Ubili su ga za ništa. Samo je hodao ulicom. Zašto? Samo je hodao cestom. Forenzičari su od jučer na terenu, traju identifikacije i ekshumacije, a i predsjednica Europske komisije jučer se zapitala, ako to nisu ratni zločini, što onda jesu? Na 6 tijela smo pronašli prostrelne rane, na ostalima rane od gelera. Ponekad pronađemo samo dijelove tijela. Popis zločina koje treba istražiti tužiteljstvo Međunarodnog kaznenog suda povećava se iz dana u dan. Pojavile su se informacije o novoj masovnoj grobnici nedaleko od Kijeva, a ukrajinski predsjednik očekuje i nove borbe. Ruske snage se okupljaju na istoku. Velika količina snaga, opreme, naoružanih ljudi koji planiraju zauzeti još jedan dio našeg teritorija. Ovo će biti teška bitka. I dok Amerikanci predviđaju novu fazu rata i rusko fokusiranje na Donbas, a Rusi šalju generale s iskustvom iz Sirije na teren, nastavlja se niz posjeta europskih lidera. U Ukrajini je austrijski kancelar. Nastavit ćemo jačati sankcije sve dok rat ne završi. Još jednom smo dogovorili paket sankcija, ali on neće biti zadnji. Potpuno nenadano Kijev je posjetio i britanski premijer Boris Johnson, a predsjednica Europske komisije jučer je Zelenskom donijela upitnik i obećala brže korake za ulazak Ukrajine u Uniju. We'll be ready with answers. Ursula in one way. Ukrajina se sada nada statusu kandidata do lipnja. Dobiva novih 500 milijuna europskog novca pomoći. Amerika i još 30 zemalja pojačavaju svoju vojnu pomoć, a Slovačka pak šalje svoj protuzračni sustav. Nakon ozbiljnog razmišljanja i uzimajući u obzir da je riječ o obrambenom sustavu koji ne prijeti nikome, odlučili smo ga donirati zemlji koja je napadnuta, u kojoj se ubijaju civili i zapravo naša je moralna obveza pomoći im. No mnogi tu pomoć neće dočekati, poput majke 9.
12-godišnjeg dječaka koji se navodno od nje oprostio pismom koje je pisao pored njezina tijela u automobilu u kojem su pokušali pobjeći. Mama, ako misliš da si me uzalud odgojila, onda si u krivu. Hvala ti za najboljih 9 godina mojeg života. Ti si najbolja mama na svijetu. Nikad te neću zaboraviti. Trudit ću se biti dobar kako bi se ponovno vidjeli u raju. Vanja Kranic, N1. Glasnogovornik Kremlja Dmitri Peskov komentirao je podršku Mađarske i Srbije isključenju Rusije iz Vijeća za ljudska prava UN-a. Kaže, to je primjer prinude na rusofobiju. Sve zemlje koje pokušavaju zauzeti neku izbalansiranu poziciju, tvrdi Peskov, izložene su neviđenom pritisku koja Rusija razumije. Da je Srbija htjela biti suzdržana, onda je bila izložena velikom pritisku, tvrdi Aleksandar Vučić. Stigla je reakcija premijerke Ane Brnabić koja je pojasnila da Srbija ne uvodi sankcije Rusiji, ali glasa za ono što čini osud ugrožavanja teritorijalnog suvereniteta Ukrajine. Što se tiče glasanja u Ujedinjenim nacijama, ponovo i to glasanje također potvrđuje da mi branimo naš principijalni stav. Taj stav je da nećemo glasati ni za kakve sankcije, ali tamo gdje se sve ono što se tiče osude kršenja teritorijalnog integriteta Ukrajine, mi se tome pridružujemo. I da li je to najlakši stav? Verujte, nije. Mi cijenimo naše odnose sa Ruskom federacijom i prijateljstvo i partnerstvo koje imamo. Sa druge strane, zaista moramo da čuvamo interese Republike Srbije na prvom mjestu. Rat u Ukrajini komentiramo s našim prvim gostom, to je vanjsko-politički analitičar Branimir Vidmarović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. A vidimo, stravični prizori zbilja stižu iz niza ukrajinskih gradova. Kako mislite da Rusija u toj svojoj propagandi misli uvjeriti svijet da to čine Ukrajinci i zašto su izabrali upravo? Naravno da oni neće priznati zločine, ali evidentno je da su počinili upravo te zločine na, kažemo, nizu ukrajinskih gradova. Da, a Rusija računa na onaj dio prijateljskih zemalja ili neutralnih zemalja koje se nalaze prije svega na takozvanom globalnom jugu, a koje su u specifičnoj poziciji i naspram Rusije i naspram zapadnog svijeta. Prvenstveno, naravno, to upućeno i onim ljudima unutar europskih zemalja, unutar zapadnog svijeta, koji su skeptični prema zapadnim politikama i onda se na taj način povezuju sa ruskim narativom. Ali nedvojbeno da se ovdje radi o zločinima protiv čovječnosti koji se trebaju istražiti. Dakle, ovo su stravične slike i Buča i Kramatorsk. Emocije teško su uzdržati, međutim trebamo ih suzdržati zato što imamo međunarodne mehanizme za istragu. Treba se provesti apsolutno temeljita neovisna istraga pod UN-om, naravno, odnosno pod Haškim sudom. I unatoč tome što odgovorni neće nastradati. Kažete odgovorni, jer tu se povlačilo to pitanje odgovornosti samog Vladimira Putina, naravno. Ali tu imamo i zapovjednike u vojsci ruskoj, spominju se tu konkretna imena. Zašto mislite, su li oni u toj grupaciji onih koji neće odgovoriti? Pa da, vjerojatno neće, zato što sve dok postoji Vladimir Putin, ti ljudi, sve dok postoji ovakva dinamika ruske vanjske politike, Rusija se ne bi odlučila da dobrovoljno da te ljude ili da ih se odrekne, jer onda to naravno povlači pitanje čitave te ruske vojne operacije, odnosno agresije na Ukrajinu, i onda zapravo na svojevrsni način to stavlja čitavu Rusiju u negativno svjetlo. Tako da će oni držati svoje pod svojim okriljem, pod obranom, i zato kažem da se neće dogoditi da neko bude osuđen. Međutim, to treba zapisati temeljito sa imenima, prezimenima, kad se provede istraga, koji kako, da onda barem za 20, 30, 50 godina, kad se stvari promijene, nadam se na bolje, da onda taj dokaz i zapisi ostanu na sramotu onih koji su danas bili za i promovirali tu agresiju. To je jedini način. S druge strane, vidimo da je Europska unija krenula sa ovim novim paketom sankcija prema Rusiji. Prije svega to se odnosi na zabranu ruskih brodova da pristaju europske luke, na zabranu uvoza ruskog ugljena, još uvijek i plina, da. Ali i na isključivanje ove 4 najveće ruske banke. Međutim, sve što se do sad poduzimalo u smjeru ovih financijskih, prije svega, udara na Rusiju, nisu dali rezultate.
nisu. I tu ću odmah citirati Bloombergovog kolumnista Mata Iglesiasa koji je rekao da su ove sankcije nevjerojatno stroge, ali isto tako iznenađujuće ne globalne. Jer sada se ispostavlja, prikazuje se strahovita razorna moć zapadnih sankcija, zapadnog svijeta, njegova financijska prije svega moć kroz alat dolar, ali istovremeno vi vidite sada na globalnoj razini koliko je zapravo taj doseg malen, koliko ima zemalja, 2/3 zemalja koje se nisu pridružile nikakvim sankcijama, koje iščekuju, koje imaju tradiciju nesvrstanosti ili koje imaju tradiciju snažnih antikolonialističkih sentimenata protiv SAD-a i protiv Velike Britanije. Imamo taj veliki, veliki široki svijet od Latinske Amerike pa sve do Kine preko Indije, čak i Turska tu kao NATO članica opet je na međi, islamski svijet ima vrlo pragmatičnu politiku, tako da te sankcije nemaju, one jesu razorne, ali one nisu opkoljavajuće. Oni daju, dakle, te 2/3 svijeta pružaju Rusiji mogućnost da ide kroz, da se dohrani ekonomski, da pruža svoje usluge na tim tržištima, da iz tih tržišta namiruje sve ono što sada ne može dobiti, to su mikročipovi, tehnički detalji, ne znam, softver, programi, ovo ono, da kroz njih naravno djeluje u sivoj zoni ekonomije, da se zapadni proizvodi zapravo prepakiravaju i izvoze u Rusiju preko trećih tržišta. Tako da sve u svemu vidimo da Centralna Ruska banka napumpava malo rublju, da ju drži, da ne kolabira, odnosno dosta je jaka. I prelazi se na trgovinu u rubljima, u juanima prije svega, dogovara se trgovina sa Indijom u rupijama, sa islamskim svijetom u juanima, u trampi, dakle u zlatu, u nafti, tako da tu ima dosta prostora i nemoguće je u takvim uvjetima opkoliti Rusiju i kompletno razoriti. Dakle, ovo gledamo kao na jednu schizmu veliku između Rusije i Zapada, ali ostaje nam onaj dio velike planete koji nije tu nigdje. U međuvremenu vidimo da u Kijev stižu i europski čelnici, čelnici i drugih europskih zemalja. Evo danas svijet je ostao malo iznenađen jer nije to bilo najavljeno dolaskom britanskog premijera Borisa Johnsona. Svi oni daju snažnu potporu Ukrajini u borbi protiv ruske okupacije, ruske invazije. Međutim, koja je nekakva zapravo, osim te poruke, svrha takvih posjećivanja Kijeva? Pa to je prije svega podrška, ali opet da, dobro pitate koja je svrha, koji je konačni cilj svega toga, koji je rezultat. Dakle, radi se o vojnoj pomoći, radi se o financijskoj pomoći Ukrajini za borbu protiv Rusije. Interesantno da je Josep Borrell, šef europske diplomacije, po prvi puta rekao zapravo što je interesantno u povijesti Europske unije, mislim, nije zagovarao pregovore, nego je rekao da bi bilo dobro da se ovo vojno riješi pobjedom Ukrajine. Dakle, to nam govori o tome da se sada vjerojatno europska strategija poravnala sa američkom strategijom. Promoviraju se mirovni pregovori. Macron je sada na tankom ledu pokušavao i nije uspjelo, nisu ga fermali ni Ukrajinci ni Rusi. I sada ispada da je taj mir ili taj nekakav sporazum između Ukrajinaca i Rusa djelo ruku samih Rusa, odnosno zadaća koju oni moraju napraviti i Ukrajinci. Jedini tu vanjski akter koji nešto poduzima je Turska, Recep Tayyip Erdogan. A Europa se brani i ona ne želi da taj konflikt prijeđe. Ona bi htjela, sudeći po svemu, i to je malo cinično, nažalost, prema Ukrajincima, oni bi htjeli da taj konflikt ostane na Ukrajini, da se Ukrajina financira kako bi se ruske snage potisnule, uništile, demoralizirale, kako bi se Rusija zapravo srozala na nebitnu državicu. Takva isto politika SAD-a, primijetili ste da ni Joe Biden, ni niko tamo u Bijeloj kući ne govori o mirovnim pregovorima, nego se isključivo govori o pomoći. Dakle, jedan proksi rat sa Rusijom preko Ukrajine i jedino je tu taj poređaj po Erdoganu interesantno širiti svoje utjecaj. On ima biznis sa Ukrajinom, on prodaje Bayraktare, njemu interesantno, on želi imati i jaku Ukrajinu na Crnom moru kako bi suzbio ruski utjecaj, ali također mu i Rusija treba isto zbog energenata. Ispada zapravo da je tu samo jedan taj mirotvorac u obliku Turske. Što se tiče samog stanja na terenu, kako vi doživljavate u promjenu glavnog operativca, dakle u operaciji u Ukrajini, čovjek general koji ima bogato iskustvo ratovanja, posebice se tu ističe njegovo iskustvo u ratu u Siriji. Da. Loše ide Rusima, to je evidentno, iako se sad, dakle, retorika se mijenja, ciljevi se mijenjaju, evidentno je da je, sudeći po svemu, od samog početka ti dečki koji su bili na onim vojnim vježbama u Bjelorusiji na granici, oni sami do zadnjega nisu znali da idu ratovati na Ukrajinu. Da su znali, onda bi taktički planovi bili pripremljeni unaprijed, nego su te ljude bacili tamo na teritorij. I naravno, komadić informacije koje mi skupljamo govore o tome da je bilo dosta logističkih nepovezanosti, grešaka
jer Rusi su se smeli tamo na terenu i nisu očekivali takav otpor, tako da se sada ciljevi revidiraju, dakle ruska vojska prelazi u istočnu Ukrajinu, fokusirat će se na Donbas, što govori o tome da je ukrajinska vojska fantastično zapravo smogla održati i visoki moral i pružiti snažan otpor i naravno to je važno sada i Europi i Americi jer pokazuje da Rusija nije toliko jaka koliko se mislilo, da nije ona toliko sad neuništivi bedem, da ju se može oduprijeti, što će imati naravno dalekosežni posljedica onda na budućnost sigurnosti u Europi. Naravno, sve ovo pod uvjetom da ne bude nuklearnog oružja na nekoj fazi. Kako u tom smislu onda komentirate izjave koje stižu s ruske strane da je upravo moguć taj sukob i SAD-a zapravo i Rusije na ukrajinskom ratu? Pa zbog toga što postoji mogućnost da to eskalira van granica Ukrajine. Jedan scenarij je dakle, ti famozni konvoji NATO-a o kojima se pričalo sa pomoći koji bi pratili NATO-vi službenici u Ukrajinu, a Rusi bi ga granatirali, to dovodi do smrti NATO službenika i onda se razmišlja o tome šta raditi dalje, povlačiti članak 5 ili ne. Imamo još i scenarij sa pristupanjem skandinavskih zemalja u NATO, što bi onda dovelo do tenzija i vjerojatno blokade od strane Rusije pomorskih puteva, dakle još jedan direktni taj kanal za okršaj. I treće i najopasnije je Kaljiningrad, eksteritorijalna jedinica Rusije između Latvije i Poljske, budući da je ruskim kamionima i tranzitu iz Bjelorusije i prometu zabranjen ulazak na teritoriji Europske unije, a do tamo se može doći isključivo kopnom ili zrakom. To dovodi do svojevrsne mogućnosti blokade koju će Rusi onda htjeti probiti kako bi spojili Kaljiningrad, odnosno pomogli Kaljiningradu da opstane. I to je strahovito opasna situacija u kojoj bi moglo doći naravno do širenja tog okršaja na teritoriji Europske unije, poneprije Poljske i Latvije. Pratit ćemo ovo, očito neće tako se brzo ni smiriti ni približno tome. Hvala vam gospodine Vidmarović na ovoj analizi u Dnevniku. Nakon više od 2 godine epidemije koronavirusa i strogih ograničenja, od ponoći su ukinute praktički sve epidemiološke mjere, uključujući obavezu nošenja maski. Građani će se u buduće moći okupljati bez ograničenja do zore, a obavezno nošenje maski i COVID potvrda ostaju samo u zdravstvenom sustavu i sustavu socijalne skrbi. S ovime smo živjeli zadnjih gotovo godinu i pol. Na svakom koraku susretali smo se s brojnim upozorenjima, a danas druga priča. Iz tramvaja ulaze i izlaze većinom bez maske, a na licu ih ima tek nekolicina. Ja sam u dilemi, ili da ju stavim ili ne. Išla sam u tramvaj, vidim u tramvaju isto niko nema. Bila sam u tramvaju i imala sam masku. Nećemo ih više nositi, ovako smo ih rijetko nosili, baš kad smo morali ovo, kad je bilo baš inzistiranje. Maske su od danas rijetkosti u shopping centrima. Preporuka je da se na lice stave kada su gužve velike, ali oni koji to ne naprave, zbog toga od danas više neće biti kažnjeni. Jesam, maska me je gušila. I što vidite ovako, gledate oko sebe, prodavači, nitko više nema. Više ljudi imaju masku ili nemaju? Pa više nemaju, vrlo rijetko netko ima. I evo u shopping centru ste, vi nemate masku, jeste jedva dočekali? Jedva, oduševljeni smo. Osim što je popuštanje mjera oduševljeno dočekala većina građana, odahnuli su i trgovci, ugostitelji, ali i brojni djelatnici kulturnih ustanova. Sjedala u kazalištima više neće biti poluprazna. Sada će gledališta puniti posjetitelji bez maska na licu. Mijenja se to da će konačno publika moći nakon 2 godine, osim što će kazališta biti puna, prvi puta ući u kazalište bez maski. I zapravo možemo primijetiti da je publici nedostajalo kulturnih zbivanja i koncerata i kazališta i izložbi i svega što je zapravo bilo uskraćeno u zadnje 2 godine. Povratak na staro normalno bez COVID potvrda i maski od noćas i u klubovima koji ponovno rade do jutarnjih sati i u crkvama povratak na staro. Od danas se pričest može primati na oba načina, na ruke i na jezik. U liturgijskim slavljima ponovno se može koristiti gesta pružanja mira. Neka na ulazu u crkve budu posude s blagoslovljenom vodom. Iako je na početku pandemije bilo problema s dovoljnim brojem maski, sada ih ima i previše. I taman kad smo došli u tu fazu da ih imamo dovoljno, onda je sada i taj dio prodaje pao. Tako da mislim da u ovom trenutku u veledrogerijama, odnosno uvoznicima, puno veći problem primjećujem da su to testovi za samotestiranje.
manje. Naravno da prodaja je pala i kroz ljekarne, ali će se maske koristiti u zdravstvenim ustanovama, koristi se u ustanovama socijalne skrbi i ja mislim da će ta potrošnja i dalje na neki način ići. Ja se nadam da neće doći do otpisa i da neće doći do nekih materijalnih gubitaka. Za one najugroženije, kako bismo ih zaštitili, u zdravstvenim i socijalnim ustanovama nošenje maski i dalje je obveza. Postoje nekakve medicinske indikacije gdje bolesnik ne može nositi masku i to je opravdano. U većini slučajeva svi bolesnici su se pridržavali kao i osoblje. Na ulazu svake klinike postoji trijažna medicinska sestra koja svakog pacijenta koji dođe na pregled upozori da mora napraviti dezinfekciju ruku i da mora staviti masku. Ovakvi prizori postali su prošlost, ipak koroni još službeno nije došao kraj. Stožer i dalje o ukidanju stanja epidemije samo razmišlja. Nikolina Matošević, N1, Zagreb. A mi ćemo sada uživo do Frankfurta gdje nas čeka naš znanstvenik Ivan Đikić. Dobar dan, dobrodošli u Dnevnik. Dobar dan, hvala na pozivu. Kao što ste mogli vidjeti, u Hrvatskoj su ukinute gotovo sve epidemiološke mjere. Brojke jesu u padu, kao i broj hospitaliziranih i preminulih osoba. U stožeru kažu virus je i dalje tu, treba biti na oprezu. Ali jesmo li sada konačno dočekali trenutak za potpunu relaksaciju? Prije svega pravilnim ponašanjem širom svijeta, cijepljenjem i preboljevanjem velikog broja ljudi stvorili smo jedan bedem, kao jedan zid pomoću kojega preko imuniteta kontroliramo najopasniji dio širenja ovog virusa, a to je smrtnost i tešku oboljelost. I na temelju toga je postoji jedan pozitivni trend sada, tako da više nije toliko važno koliki je broj i zaraženih, odnosno incidencija virusa. Vrlo je važno da naš zdravstveni sustav može reagirati, a da u isto vrijeme pravilnim testiranjem i restrikcijom ulaska virusa u bolnice i u socijalne ustanove, staračke domove, možemo uistinu držati ovu pandemiju pod kontrolom. I to je ono što danas vidimo u Hrvatskoj, a i širom Europe. Naravno, nekakva slika prva kada govorimo o pandemiji, svakako su te maske na licima. One danas u Hrvatskoj više nisu nigdje obavezne osim u zdravstvenim i ustanovama i sustavu socijalne skrbi, kao ni COVID potvrde. Sad, s obzirom na stupanj cijepljenosti u Hrvatskoj koje je malo manje od 60% ukupnog stanovništva, jesu li te maske trebale ostati primjerice u javnom prijevozu ili tamo gdje se okuplja veći broj ljudi? To je ostavljeno ljudima da sami procjene i stupanj ugroženosti za svoje vlastito zdravlje. Svaka zemlja ima uistinu najbolje podatke koje oni imaju i može se pratiti trend preko epidemioloških podataka u zadnja 3-4 tjedna. Pad novozaraženih u Hrvatskoj je stalan, pad broja umrlih također. Na taj način vjerujem da je odluka bila ta da se prepusti to ipak građanima. I ono što bi želio stvarno poručiti građanima je da svi oni koji imaju bilo koju rizičnu komponentu, a to je dob ili oboljelost ili kronične bolesti, da bi oni trebali sebe štititi i dalje u javnom prostoru i bilo gdje se okuplja veći broj ljudi. I to je nešto što je preporuka i mislim da je ta preporuka jako važna. Znači, ne postoji zabrana i ne postoji pritisak da se moraju nositi maske, ali i dalje postoji preporuka da se ljudi štite. I uistinu meni je vrlo često nejasno zašto su maske postale tolika bauk tema. Jer ako netko želi se zaštititi, može, ako netko ne želi, ne mora. Primjerice, počeo sam putovati sada vrlo često u zadnjih par tjedana. Na svu sreću, u cijeli ove dvije godine nisam još uvijek bio zaražen sa virusom, ali to radim radi toga što se i opuštam bez maske, a kad trebam nosim masku i na taj način se dobro štitim. Uh-huh. U stožeru procjenjuju da smo s dolaskom toplijeg vremena i s obzirom na činjenicu da na vidiku nema novih varijanti koje bi mogla ozbiljnije promijeniti tijek epidemije, mirni do jeseni, što vi mislite? Pa moja predviđanja su bila već u prvom mjesecu da ćemo u četvrtom, petom mjesecu ulaziti u tu jednu mirniju fazu, ali ta mirnija faza ne znači sada početak partija da smo pobijedili ovu pandemiju i virus, nego nam to samo daje vrijeme da se pripremimo. A prava priprema slijedi sada. Mi kao znanstvenici radimo maksimalno na stvaranje novih lijekova. Moramo reći da su ovi lijekovi koji su odobreni u zadnjih godinu dana značajno doprinijeli da i oni koji dođu u bolnicu, koji su teško bolesni, ne umru. Moramo stvarati nove varijante cjepiva koji će
ciljano djelovati na Omikron i buduće varijante. Radi se jako puno na evolucijskoj virologiji, znači predviđanju kakve moguće nove mutacije se mogu dogoditi na jesen i na taj način ćemo biti spremni mi kao znanstvenici. Ali to ne znači da građani isto ne trebaju i ne bi trebali biti pripremni i treba potaknuti preko javnog medija, potaknuti edukaciju kako ćemo što bolje u jesen se pripremiti tako da imamo što manje umrlih i da mjere koje budemo uvodili da budu pravovremene i kratkotrajne tako da minimalno oštećuju normalan život koji svi trebamo. S druge strane, i Njemačka u kojoj vi živite ukinula je mjere usprkos činjenici da je broj inficiranih i dalje visok. S druge strane, vidimo ovu situaciju u Kini, tamo koronavirus bukti, Kinezi to pokušavaju suzbiti vrlo restriktivnim mjerama, karantena je recimo proglašena i za cijeli Šangaj. Kako gledate na tu šarenu kuglu, svijet koji očito ima drugačije te brojeve i očito da taj virus nekako u intervalima dolazi od jednog kraja do drugog? Ne radi se samo o virusu, radi se i o lokalnim karakteristikama populacije. Primjerice, u Kini je očigledno da je bilo vrlo malo širenje virusa zbog toga što su imali restriktivne mjere. Osim toga, njihova cjepiva, prije svega su koristili svoja Sinopharm koja su koristila umrtveni virus, nisu ni blizu toliko dobra kao cjepiva koje smo mi koristili u Europi. I ta dva faktora vam dovodi do toga da je danas u Kini sa istim, vjerojatno istim podtipom virusa kojim imamo u Europi, širenje puno brže jer postoji medij u kojima se može širiti. U Njemačkoj uistinu dosta velika incidencija, međutim uistinu u našim bolnicama ne postoji preopterećenost. Evo danas sam bio u dućanu sa suprugom i gledali smo, tamo još uvijek vam postoji preporuka u svim dućanima da se volonterski nose maske i vidio sam da je preko 80-90% ljudi u supermarketima, u različitim drugim dućanima nosilo maske. I na taj način vjerujem da u Njemačkoj, iako postoji širenje, u Njemačkoj se štite veliki broj ljudi, se štiti od nepotrebnih, neželjenih, težih efekata tog virusa. Istodobno i dalje se pojavljuju podvarijante Omikrona, najnovija Xenon, jedna podvarijanta nije se sada pokazala žilavom. Primiče li se ova pandemija svome kraju? To je vrlo interesantno kada pogledate evolucijski postanak ovih varijanti. I vidite, na primjer, Delta nije nastala od varijante prije, kao što Omikron nije postao od Delte, nego postoji takozvani iznenadi proboj negdje u pozadini na mjestu koji se stvara nova varijanta. I tako je došlo do Omikron. Omikron je uistinu bio jedan pozitivni iskorak, upravo je toga što smo preko cijepljenja spriječili, vjerujem, i stvaranje ovih opasnih varijanti. I sada kada imamo Omikron koji je blaži po kliničkoj slici, puno brže se širi, možete vidjeti da u mnogim zemljama i oni koji nisu procijepljeni stvorili su određeni imunitet. I to nam omogućava da na jesen dočekujemo jesen puno spremniji. To ne znači da će naš imunitet tada biti dosta visok, onaj što smo ga imali možda prije mjesec, dva kad smo prebolili ili kad smo se cijepili, ali taj imunitet nam i dalje ostavlja takozvane memorijske stanice koje se mogu aktivirati i stvarati puno brže odgovor i na nove varijante koje će dolaziti na jesen. Tako da bih završio optimistično. Vjerujem da ovu pandemiju dobro kontroliramo momentalno. Vjerujem da ćemo na jesen, iako očekujemo pojavu novih varijanti koje će izbjegavati naš imunitet, moći pravovremeno se boriti i u pravo vrijeme spriječiti nekontrolirano širenje, onu fazu koju smo vrlo često imali u Hrvatskoj kad više nismo ništa mogli. Znači, na vrijeme ako reagiramo sa pravim mjerama, pravim testiranjem i pravim sekvencioniranjem novih varijanti, stvaranjem novih lijekova i novih cjepiva koje će biti prilagođeni, danas smo u značajno boljoj situaciji nego što smo bili prošle godine. Gospodine Đikiću, za kraj samo kratko, baš kada ste sada spomenuli ta cjepiva, mnogi misle da je cijeli ciklus završio booster ili trećom dozom. Što onda u tom smislu možemo očekivati baš na jesen ako dođe do pojave novih varijanti? Naravno, čekaju se ove nove generacije cjepiva. Znači li to da nam slijedi i daljnje docijepljivanje protiv korone? Upravo zadnji podaci pokazuju da je opravdana četvrta doza za stariju populaciju i vrlo rizične grupe. Mlađi ljudi uistinu nemaju zadovoljavajući učinak. Tako da mi se čini da kada dođemo do jeseni morati ćemo stvoriti nova cjepiva koja će biti efikasnija na nove varijante i opet prioritet će biti starije rizične populacije, a osobe koje su mlađe i pogotovo zdravstveni radnici, oni će dalje morati biti oprezni, testirati se, nositi maske u bolnicama radi toga jer cijepljenje sa četvrtom i petom dozom neće biti toliko značajno jako kao prije.
Profesore Đikiću, hvala vam puno na svim ovim pojašnjenjima i uključenju u naš dnevnik. Hvala i vama. Snažno nevrijeme poharalo je Požegu, a najveću štetu pretrpjela je Požeška bolnica koja je s pomoćne zgrade olujni vjetar odnio krov. Kako je rekao ravnatelj Požeške bolnice Ivan Vukoja za portal Požega EU, vjetar je bacio krov s bivšeg vojnog skladišta u krugu Požeške bolnice, srećom bez ljudskih žrtava. Nadležne hitne službe i službe bolnice rade na otklanjanju štete, a zdravstvena zaštita nastavlja se odvijati normalno. Šteta se procjenjuje na 1 milijun kuna. Udari snažnog vjetra zabilježeni su i na području Brodsko-posavske županije, potvrdio je županijski centar 112. U toj županiji veći broj naselja zbog štete na opskrbnom sustavu bilo je više sati bez električne energije. U Francuskoj je danas izborna šutnja, uoči sutrašnjeg prvog kruga predsjedničkih izbora koji su obilježeni međunarodnim krizama i vjerojatnom reprizom dvoboja između dosadašnjeg predsjednika Emmanuela Macrona i njegove krajnje desne suparnice Marine Le Pen. Posljednje ispitivanja pokazuju da je razlika između njih sve manja. Projekcije za drugi krug ne isključuju moguću pobjedu Marine Le Pen, što bi bilo prvi puta da na vlast dođe žena, i to s krajnje desnice. No iznenađenja su moguća i u prvom krugu, jer je jako puno birača još neodlučno, te zbog slabog odaziva. Prvi krug zaključit će nekoliko mjeseci neobično suhoparne kampanje koja se odvijala u sjeni pandemije COVID-19 i rata u Ukrajini, i u kojoj su mnoga druga važna pitanja pala u drugi plan. Prvi rezultati očekuju se sutra u 20 sati nakon zatvaranja birališta. Drugi krug izbora održat će se 24. travnja. Predsjednik Republike i vrhovni zapovjednik oružanih snaga Zoran Milanović obišao je međunarodnu vojnu vježbu Štit 22 koja je održana na vojnom poligonu 119. brigade Hrvatske vojske na rutu Kamenjak u Premanturi Krepule. Vježba Štit 22 održava se inače od 4. travnja i trajaće do 13. travnja. Riječ je o vježbi koja se održava redovito već 27 godina. Ove su godine po prvi puta uz hrvatske vojnike u vježbi sudjelovali i pripadnici američke vojske. Cilj vježbe prikaz sposobnosti postrojbi protuzračne obrane u uočavanju, praćenju i gađanju ciljeva u zračnom prostoru. Split je u očekivanju najprije vladinog povjerenika, a onda i izbora. U međuvremenu Ivica Puljak i njegov zamjenik Ivošević i danas su se spustili u grad. Puljak bez izjava, pa tako i bez komentara na još jedno sramotno obilježavanje ustroja 9. bojne HOS-a. A na samoj obljetnici nije nedostajalo ni pokliča za dom spremni, ni nezavisne države Hrvatske, ni Thompsona, ni Čavoglava, sve uz nazočnost županijskih i državnih vlasti. Obilježavanje obljetnice 9. brigade HOS-a ponovno je podigla Split na noge. Za dom! Za dom! Za dom! Simbolika koja podsjeća na neka tamna vremena, tema su dana. To ne treba održavati. Što je bilo, bilo je. Treba zabraniti. Zašto? A zbog ikonografije koja je asocirana NDH. Kome smeta sada, temu je smetalo i 90. Svi oni koji su branili i doprinili slobodi, to je ok, ali ne treba zato zloupotrebljavati nešto što ja mislim da nije nikome primjereno. Danas kandidati za gradonačelnike nisu bili riječiti kao posljednja dva tjedna. Antisemitski komentari već su koštali Bojana Ivoševića, ali i HDZ. Ne sudjelujem u obilježavanju onih datuma koji podsjećaju na određene sisteme koji su radili što su radili na tlu Europe. Imam potrebu komentirati, kažem, a mi smo u fokusu na ova gradska događanja što se događa u gradu Splitu i dnevnoj političkoj situaciji. Željko Kerum, za razliku od njih, se ne dvoumi. Sam bio gradonačelnik, ja sam dao podršku i HOS-u i svim onima koji su dali svoj život i pomogli za slobodu Hrvatske. Znači, ja sam antifašistima promijenio sve ploče u gradu. Poput kandidata za novog gradonačelnika grada Splita, niti iz MUP-a nisu bili mnogo riječiti. Samo su nam kratko telefonski poručili kako je riječ o potpuno legalnom skupu, te da će oni na njega reagirati isključivo ako dođe do ikakvog kršenja zakona. No posla za policiju bi moglo biti zbog spornih simbola, oznaka i pokrića. SDP oštro osuđuje događaj. Ako
koji danas glorificiraju agresore, jer to je to, shvate da nam fašizam i odjeci fašizma nikada nisu donijeli ništa dobro. Donijeli su samo zlo. HDZ-ova vlada ovo aktivno podržava. Dakle, njima je ustaški pozdrav za dom spremni prihvatljiv, a isto tako i brojnim drugim političkim strankama očito nije mrzak. A javno se ipak izjašnjavaju neka poznata lica i političari. Naravno da nije kršenje zakona, uopće se danas nije reminisirala prošlost i drugi svjetski rat, danas se reminisiralo isključivo na domovinski rat. Politiziranje ovog pitanja zbog partikularnih interesa glavni je razlog stalnog revizionizma i šutnje vladajućih, ističe povjesničar Markovina. Dok god ta politička simbolika bude prisutna na tim obilježavanjima, teško vidjeti da ona to neće biti u neko skorije vrijeme. Mislim da nema potrebe da predstavnici službenih vlasti, bilo gradskih, bilo županijskih, bilo državnih, budu na njoj. Iako se pripadnici stradalih naroda iz NDH kao i predstavnici nacionalnih manjina zalažu za zakonske izmjene kojima bi se zabranila upotreba i poklića za dom spremni te ostalih ustaških obilježja, o čemu je premijer itekako upoznat, do danas se ništa nije dogodilo. Božidar Lončar, N1 Split. Rekonstrukcija vlade očekuje se nakon Uskrsa. Koliko će ona biti široka, tko odlazi, tko ostaje, zna samo premijer. Zbog uskršnjih blagdana odmaraju se saborski zastupnici, no ne svi. Danas su aktivni bili SDP-ovci, ali njihove dojučerašnje kolege iz kluba socijaldemokrata koji su danas u Zagrebu predstavili udrugu koja kani prerasti u stranku. Jedni od drugima nemaju dobro mišljenje, a ni suradnja u nekim budućim političkim kombinacijama u stvaranju široke lijeve fronte protiv HDZ-a čini se teško je ostvarivo. Udruge socijaldemokrati. Ako vam još nije zazvonilo u glavi, ne, nisu to SDP-ovci, već bivši SDP-ovci. Oni koje Grbin istjerao iz stranke, kao i oni koji se nisu mogli pomiriti s takvim nedemokratskim ponašanjem stranačkog vrha. Nećemo i ne želimo biti članovi organizacije, pa bila ona i lovačko društvo, a kamoli ne politička stranka koja se naziva socijaldemokratskom. Ne želimo biti u stranci u kojoj vodstvo bira članstvo, a ne obrnuto da članstvo izabire vodstvo. Ono što socijaldemokratski diše potjerano je iz SDP-a, kažu socijaldemokrati. Ne stvaraju oni novi ili još jedan SDP, već, vjerovali ili ne, istinsku socijaldemokraciju. Mi nemamo nerealne ciljeve. Mi smo krenuli od početka. Ne od nule, 18 zastupnika u Saboru. Ali ne od nule. Dakle, nije u životu problem pasti, nije problem izgubiti, problem je kada se predaš. Današnjeg šefa SDP-a Bernardić i društvo svojedobno su bili suspendirali. No kad je on došao na vlast, osigurao se da njegovi stranački protivnici više ne dobiju mogućnost pomilovanja. Mi smo politička stranka, to je udruga. Ne vidim potrebu komentirati rad ili sastanke neke udruge. Kada osnuju političku stranku, kada izađu sa svojim programom, onda ćemo imati o nečemu pričati. Kao što sam rekao, udruga je udruga, politička stranka je politička stranka. Kad se osnuje politička stranka, onda ćemo o tome moći razgovarati. No, udruga koja u Saboru ima više zastupnika nego SDP, zahvaljujući upravo Grbinu, jer da je on doista o tome mogao razgovarati, ne bi bilo udruge socijaldemokrati, a kamoli stranke. I kako god, slijedi nam borba s bikovima. Motiviraju nas 3000 kolegica i kolega koji su izbačeni iz SDP-a i koji su u niskom startu i čekaju da ih politički okupimo. No hoće li birači dobiti priliku prepoznati ko je u ovoj priči koji? Zanima li ih to još uvijek, pitanje je sad. U čemu razlika između socijaldemokratske partije i socijaldemokrata? Pa velika razlika. Dakle, tamo više nema ni demokracije, nema ni slobode, nema ni uvažavanja različitog mišljenja. A ovdje su ljudi koji imaju svoj stav, koji jednostavno žele da društvo krene naprijed i koji nisu dopustili da jednostavno se drugi ljudi gaze, koji su pokazali s ljudima solidarnost i koji dalje vjeruju da naša zemlja i grad Zagreb može biti bolje mjesto za život. Izbori sad i odmah ili za 2 godine, koliko na papiru ima do sljedećih izbora. Je li im nužno to vrijeme za građenje prepoznatljivosti stranke ili će se do tada, kao neki drugi, već istopiti? Ovo nikako nije vrijeme koje nama ne ide na ruku, nego naprotiv. Znači, spremni ste za obje opcije? Apsolutno. Ukoliko bude trebalo, možemo ići odmah, ali nam odgovara da zapravo organski rastemo. Ovo nije nikakav ad hoc pokret. Mi planiramo osnivanje jednog ozbiljnog think tanka u okviru naše udruge. Mi želimo
biti inkluzivni i okupiti i druge u društvu na formuliranju nekakvih ciljeva za 20-30 godina. Nijednima ni drugima neće biti lako dokazati autorska prava nad pojmom socijaldemokracija, koje u Hrvatskoj nema dovoljno kao ostalom niti u Europi. U smislu ekonomskih odnosa između kapitala i radnika evoluirala je često u svoju negaciju i suprotnost. Povratak korijenima mogao bi biti ne povratak u budućnost, već povratak u stvarnost koja više ne postoji i nepovratno je nestala. Upravo u suučesništvo Hrvatske i Europske socijaldemokracije. Ivan Hrstić, N1, Zagreb. U prošloj godini ubijeno je 3 djece, 7 je počinilo samoubojstvo, a 63 je to pokušalo, dok je 17 djece izgubilo život u prometu, navodi pravobraniteljica za djecu u godišnjem izvješću, pozivajući se na podatke MUP-a. Djeca su, navela je, stradavala u prometu ili nesretnim slučajem, neka su si sama oduzela život, a posebno su potresni slučajevi u kojima su izgubila život zbog roditeljskog nemara ili nasilja u obitelji. Zato pravobraniteljica Helenca Pirnat-Dragičević upozorava na odgovorne i u institucijama, navodeći da reakcije kako socijalne službe i pravosuđa koji donose odluke u daljnjoj sudbini djeteta moraju biti brže i učinkovitije. Ured pravobraniteljice lani je primio 30% više prijava nasilnog i zanemarujućeg ponašanja prema djeci nego 2020. Njih 269, a tom je ponašanju bilo izloženo 448 djece. Primio je 76 prijava kršenja dječjih prava zbog nasilja u obitelji. Crna statistika nastavlja se i kada je u pitanju seksualno iskorištavanje djece. Lani su prijavljena 804 kaznena djela spolne naravi počinjenih na štetu djece, što je 231 slučaj više nego 2020. Pirnat-Dragičević upozorava i kako raste broj djece u ustanovama. Lani je tamo bilo 806 djece bez odgovarajuće roditeljske skrbi, godinu prije njih 730. Nebo ni danas nije imalo milosti za udrugu za autizam. Prošlog tjedna zbog lošeg vremena odgođeno je obilježavanje svjetskog dana svjesnosti o autizmu na zagrebačkom Jarunu, a danas je sve dokrećila tuča. Milosti za sad nema ni država koja odgovornosti prebacuje s jednog ministarstva na drugi kada je riječ o cjeloživotnoj skrbi nad osobama s poremećajima iz spektra autizma. Grad Zagreb pak obećava nove stanove za kolektive osoba s autizmom kao i rješenje za novu adekvatnu zgradu Centra za autizam do kraja ovog mandata. Jednostavno to je neurorazvojni poremećaj, pervazivni koji rješavaju zajednički dakle, resori obrazovanja, resori socijalne skrbi i resori zdravstva. Ono što država može napraviti je da napravi dovoljno kapaciteta za organizirani život uz podršku, za uključivanje u zajednicu, a ne getoiziranje u institucijama, da shvati koje su potrebe i da ih adekvatno plati u smislu dovoljnog broja stručnjaka, dovoljne podrške, dovoljne prilagodbe i na prilagođenom prijemu u zdravstveni sustav Republike Hrvatske. Mi bismo voljeli vidjeti rezultate već u ovom mandatu i evo, kroz skupštinske odbore, Skupštinski odbor za zdravstvo i socijalnu zaštitu ćemo početi tu temu adresirati sve jače. Radimo i na povećanju broja stanova za stambene zajednice i ne samo to, radimo i na povećanju stanova u ostalim programima, dakle i za javni najam i za socijalni najam i evo sad imamo i program stanova za naše opotrešene sugrađane, dakle socijalna agenda, socijalni program ove gradske uprave je, ja mislim, jako izražen. Dakle, one zamjerke da ćete prvo udariti po socijali ne stoje? Ne stoje, nipošto ne stoje. Hrvatski rukometaš Denis Stot ipak je preminuo od posljedica premlaćivanja i zadobivenih udaraca, tvrdi makedonski list Večer. Tot je preminuo jučer u bolnici nakon što je u ranim jutarnjim satima doveden bez svijesti nakon zabave u jednom noćnom klubu u Skoplju. Iako je prvotno zaključeno da je rukometaš Kuba Butela preminuo od srčanog udara, ipak je vještačenje koje je jutros pripremljeno nakon obdukcije Totova tijela utvrdilo nasilnu smrt, donose makedonski mediji. Izvor je zato dobio i potvrdu od tužiteljstva, dodajući da su dvije osobe već privedene, a treća je u bijegu. Kao dokaz pribavljeni su odgovarajući videozapisi s događaja na kojem se Toti i ostali sudionici tučnjave bili u istom društvu u noćnom klubu. Tvornica čokolade Kinder u Belgiji koja je u vlasništvu Ferrera mora se zatvoriti nakon što je povezana s desecima slučajeva salmonele.
Belgijska agencija za sigurnost hrane također je naredila povlačenje svih Kinder proizvoda proizvedenih u tvornici u belgijskom Arlonu. Slučajevi sumnje na salmonelu povezani s Kinder čokoladom prijavljeni su u zemljama uključujući Hrvatsku, SAD, Veliku Britaniju, Njemačku, Francusku i Belgiju. Ferrero se ispričao i priznao propuste. Iako prilikom stavljanja Kinder proizvoda na tržište nijedan proizvod nije bio pozitivan na salmonelu i nije zaprimljena nijedna pritužba potrošača, iz Ferrera pojašnjavaju da je cijeli problem shvaćaju ozbiljno, vodeći računa o zaštiti potrošača. Agencija za sigurnost hrane priopćila je da je istraga u tijeku i da će tvornici biti dopušteno ponovno otvaranje samo ako Ferrero može pružiti potrebna jamstva da je u skladu s propisima o sigurnosti hrane. Nakon nekoliko toplih i stabilnih dana slijedi nova promjena vremena. Niže temperature, kiša, vjetara, u gorju moguć čak i snijeg. Više u prognozi Bojana Lipovščak. Jaka ciklonalna aktivnost je nad Atlantikom južno od Islanda. Ciklonalno polje stacionira nad sjevernom Europom, a polje povišenog tlaka nad zapadnom Europom. Hladna fronta prebacuje se preko Alpa. Ispred fronte je izraženo južno strujanje koja topli vlažni zrak gura prema istoku. Iza fronte prodire hladan, stabilan zrak polarnog porijekla. Frontalnu zonu obilježava grmljavina, pljuskovi, pojačan vjetar i pad temperature. Nakon prolaza hladne fronte doći će do porasta tlaka i pada temperature zraka. Vrijeme do kraja dana obilježit će grmljavina i lokalni pljuskovi, kiše te osjetan pad temperature. Mjestimice na sjevernom Jadranu uz pljuskove pašće veća količina oborine. U noći u višim planinskim krajevima moguća je susnježica i snijeg. Na Jadranu će umjereno jugo i lebić skrenut na buru. Sutra ujutro uz sjeverne vjetrove promjenljivo oblačno. Još je mjestimice u unutrašnjosti moguć pokoji pljusak. Temperatura zraka od 3 do 5, a na Jadranu oko 7 stupnjeva. Bura će postupno slabiti. Poslije podne razvedravanje sa zapada uz dulja sunčana razdoblja. Najviše dnevne temperature oko 13 stupnjeva. Idući tjedan promjenljivo oblačno i sve toplije. Najviše dnevne temperature u porastu. Do petka kad će živo u termometru u unutrašnjosti doseći i 22 stupnja. Na Jadranu uz slabo jugo najviše dnevne temperature u porastu do 17 stupnjeva. Ukratko, od sutra stabilizacija vremena uz postupan porast temperature i više sunčanih razdoblja. Bilo ovo sve u Dnevniku, ostanite informirani i dalje i sve najnovije informacije potražite na našem portalu n1info.com, društvenim mrežama i mobilnoj aplikaciji. Želim vam ugodan nastavak večeri.